porezna problematika. Kako građanin Hrvatske koji se zaposli u inozemstvu može izbjeći do oporezivanja u Hrvatskoj? Veliki evolucijski skok hrvatskih telekomunikacija. Očekuje se uvođenje najnaprednijih IT sustava kojima će se svi procesi ubrzati. Ovaj će ambiciozni projekt postaviti nove standarde na telekom tržištu. I monopol inspekcijskih službi. Ako nemate poklopac na kanti za smeće, platit ćete 5000 kuna. Informer. U subotu prije podne, nakon emisije Bez kočnica, na Novoj TV.